A sada ja sam 48. godište, znači 7, to je 55. godine. Ja sam imala 7 godina, onda sam počela u školu ići. Sam rođena 15.7. I onda sam prvi razred morala ponavljati jer smo imali neku strogu učiteljicu. I tako da nas je dosta ponavljalo i onda sam sa 49. godištem završila 8. razred 1964. godine. Nas je bilo, ja mislim, 24 ili 26, tako, u razredu. U staroj školi, a ta škola je sada muzej. A moj otac je 1908. on je išao 4 godine. Mama mi je bila rođena 1905. i onda žene nisu morale ići u školu. Onda je dido moj Grgo, Mikici, njima je blago, oni su gore na figurici stali. I onda u prvom razredu on je nju ispisa, kaže mora meni čuvati ovce i onda ona nije išla u školu. Ovo je generacija 49. i 48. A na ovoj fotografiji je profesor Slavko Perović. On je hrvatski predava i poslije predava engleski. Slikali smo se ovo na velikim vratima. A matematiku nam je predavao 6., 7. i 8. razred. Ja mislim iz Komiže je bio Vinko Marinković. On je sad pokojni, tu je baš pokopan tu u Novigradskom groblju, jer je oženio Novigrađanku. Mi smo morali biti poslušni, stvarno, razrednik nam je bio strog, trebali smo biti tihi, slušati i što god su nam oni rekli, u stvari u mojoj generaciji smo se mi bojali učitelja, čak i da smo kasnije 6-7 sati navečer bili, bi se iza mame skrivali ako smo vani, da nam ne bi bilo je strože. Ja se sjećam u 7. razredu moja sestra je bacila gumicu za brisanje i otišla je skoro do katedre gdje je profesor sija. I ona je dobila šibe po ruci. Ona se morala javiti jer to nije smjela napraviti i ona je dobila šibe. A onda ako nismo nešto znali ili pogriješili, nešto nismo slušali dobro, onda je bila kazna, u kut bi trebali ići. U kut. I tamo bi onda stali dok te profesor ne zove. Ili te pošalje van iz razreda. Ti moraš ići da ne ometaš nastavu. Ali još vam moram nešto reći. Najbolji u 8. razredu, najbolji đak od muški je bio Šime Batur, a od ženske je bio Ivka Sinovčić i ona je završila matematiku i ona je profesor, otišla je na Jelsu i ona je tamo bila učiteljica, profesorica, ona je završila matematiku, bila je jako, jako dobar đak. Evo u ovoj zgradi je bila naša škola gdje sam ja počela u 1. razred ići i tako sam završila 1964. godine osmoljetku.
Ja sam Eduard Plećaš, ravnatelj sam osnovne škole Novigrad. Osnovna škola Novigrad danas se nalazi u eksperimentalnom programu cjelodnevne škole. Program je to koji je odgovor potrebama društva za dužim ostajanjem djece u školi i prema tome su smišljeni programi i određena infrastruktura. Škola je ušla u taj program u 2003-2004. školskoj godini, taj program traje 4 godine i ušla je kao jedina škola Zadarske županije u taj program. U tom programu su ukupno 62 škole iz cijele Hrvatske i prema tom programu će se najvjerovatnije uključiti i sve ostale škole u Republici Hrvatskoj. Program je to koji obuhvaća promjene u programskom smislu. Uvode se novi programi, to su programi A1, A2 koji mijenjaju redovnu nastavu i dopunsku i dodatnu nastavu, te program B1 i B2. U tom programu B1 i B2 naša škola obiluje aktivnostima kao što su baština Zadarske županije, domaćinstvo, kreativna skupina, literarna skupina, mali zbor, mladi volonteri, pričaonica, robotika i sportska skupina, da ne bi zaboravio nekoga. I imamo nove aktivnosti u školi, B2 aktivnosti, koje zamjenjuju nekad one izvanškolske aktivnosti, koje omogućuju svoj djeci i roditeljima da ne putuju u veća središta, već te aktivnosti izvanškolske dovodimo u školu. Sve su te aktivnosti za djecu besplatne, pa tako u sklopu tih aktivnosti imamo robotiku, imamo filmsku skupinu, imamo pjevanje, imamo bend. I to su one aktivnosti koje djeci proširuju znanje izvan onih nastavnih obaveza koje imaju svakodnevno. Osim toga, škola je omogućila unutar tog programa djeci obrok. Dakle, mora biti kuhani obrok za djecu, tako da sada nakon dugo vremena škola ima i kuhani obrok, ima ručak, ima doručak. Evo, nalazimo se u prostorima naše nove kuhinje, koja je izgrađena u sklopu projekta cjelodnevne škole. Kuhinja za našu školu puno znači. Puno znači prvenstveno zbog toga što kuhinju nismo imali još od Domovinskog rata. Velika je to stvar za školu, dobili smo i kuharicu u sklopu projekta. Apsolutno su to najkvalitetniji uređaji koji će sigurno dugo vremena služiti našoj školi. Da druga si žena, a ja sam skoro lud od tvoga otrova i molim se pred ikonom. Ja sam Joso Radošević, profesor povijesti i pedagogije. Inače, zadnjih 20 godina, od 1996. do 2015. bio sam ravnatelj osnovne škole Novigrad. Ne bi posebno nikak izdvajao, jer mislim da smo svi bili sretni uspjehu pojedinca, kako učenika, tako i profesora. Jer moram napomenuti, veliki broj naših učenika su putnici. Mi nismo imali, s obzirom na satnicu, 7. i 8. razred je svaki dan imao 6 ili 7 sati. Znači, mnogi su učitelji prepuštali za vrijeme svojih sati da može se raditi napredna nastava sa profesorima koji su bili slobodni i koji nisu žalili truda. Iz svega toga izišlo je da smo paralelno i s time non stop gradili, nadograđivali naš školski vrt koji je bio ponos svih nas. Na koncu, mislim da je to bilo 2008. ili 2009. osvojili smo prvu nagradu za najljepši školski vrt u Primorskoj Hrvatskoj, jer se nagrade dijele za primorsku i kontinentalnu. Ipak mi u Primorju ne možemo konkurirati kontinentalcima koji imaju ogromne prostore, bogatu zemlju i tako dalje. Ali ona ljubav koju su naši učenici pružili prema tom vrtu, vjerovali ili ne, iz kuće su nosili cvijeće i sadili u školskom vrtu. Mi nismo zabilježili ni jedan slučaj
da je netko otkinuo nešto, da je netko nešto razbio, jer pored obrazovnog jako se gledalo i na odgojni faktor u osnovnoj školi Novigrad. Naši učenici bili su primjer i ponos nas, roditelja, gdje god su došli dalje u srednje škole. Moram vam reći, u 20 godina, vjerovali ili ne, ali mi nismo zabilježili ni jedan neopravdan sat. Ni jedan neopravdan sat. Ako je dijete i zakasnilo je s razlogom i nije imalo smisla kažnjavati, već razgovarati, primiti, prihvatiti. I to je sve skupa bila jedna formula gdje smo mi bili ne samo u mjestu, ne samo u županiji, već na nivou cijele države, svugdje dobrodošli, nagrađivani, priznati. Posebno sam ponosan na suradnju sa našim udrugama proizišlim iz Domovinskog rata. Možete vidjeti u školi, gotovo da nema udruge koja nije dodijelila zahvalnicu, plaketu osnovnoj školi Novigrad, jer smo primali, jer smo za vrijeme, recimo, Svih svetih, Dana mrtvih, naša škola je održavala školski sat na spomenicima palim mornarima u oslobađanju Novigrada, drugoj gardijskoj gromova na početku mjesta, na samom groblju, gdje smo polagali cvijeće, palili svijeće i pričali i sjećali se svih onih koji su doprinijeli da se možemo vratiti u naš Novigrad i u našu slobodnu Hrvatsku. Evo, nalazimo se u prostorima naše školske knjižnice koja broji negdje oko 2000 knjiga. Uz to imamo nešto i audiovizualnih materijala kao i časopisa. Prostor je to gdje djeca rado vole boraviti i gdje se lijepo osjećaju. Ja sam Željko Vidović, nastavnik fizike, tehničkog i informatike. Diplomirao sam 80. godine na Pedagoškoj akademiji u Splitu i u Novigrad sam došao 1.9.80. godine u školu Novigrad. Supruga moja isto radila je u Novigradu, ostala je tamo, evo do mirovine, sad je 1.9. ona otišla u mirovinu. U 5. mjesecu je došao novi ravnatelj, došao je Špiro Prostrar, pokojni, umro je čovjek. A ja sam došao 1.9. Znači 4 mjeseca bila razlika između mene i njega kad smo došli. A on je bio ravnatelj do rata i u ratu. Kad se škola vratila, onda je on prešao za pedagoga, a Joso Radošević je došao na mjesto ravnatelja. U Novigrad kad sam tek došao, stanovao sam kod Blaškovića, znači podstanar sam bio tamo, do 7. mjeseca. 1.7. sam dobio stan u zgradi općine, sad koja je zgrada općine. Dobio sam stan i od tada sam do kraja bio tu. Na kraju u ratu je se zgrada zapalila, ja se nisam više vraćao, a nisam više ni radio u Novigradu, znači do 1991. godine sam radio. Od 1991. godine sam prešao u školu tada Veljko Vlahović, danas Šime Budinić. Ja kao nastavnik morao sam primijetiti koji su učenici za ići dalje, a koji su učenici za ostati eventualno nešto raditi. Znači ti učenici koji su bili bolji, koji su bolje učili, koji su bili zainteresirani, oni su imali teže zadatke, s njima je se radilo da mogu doći u srednju školu koju žele, a ovi drugi učenici koji su namjeravali završiti samo osnovnu školu, onda sam s njima sam bio puno blaži.
što reći blaži, znači poklanjao sam ocjene kad je trebalo. Nalazimo se u jednoj našoj višenamjenskoj učionici koja se uglavnom koristi za potrebe informatike, koja je naš A1 program, zatim za B1 program robotike, te za B2 program 3 dizajna i printanja. Učionica je opremljena još informatičkom opremom iz projekta e-škole, gdje smo se opremili sa novim prijenosnim računalima, pametnom pločom i sl. Dok smo iz projekta cjelodnevne škole sebi priuštili razne robote za robotiku, robotske ruke i tako slično, te smo u posjedu također 3D printera koje koristimo za našu B2 skupinu. Treći i četvrti razred zajedno, da imamo koliko ih je bilo, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Koliko je vas u razredu sad? Najveći razred u našoj školi je od 6 učenika. Ja sam učiteljica Nada Bjelanović. Došla sam u školu Novigrad 82. godine, a iz nje sam otišla 89. godine, pred kraj 89. godine. Ali ono što mogu sa srcem reći da sam u Novigradu bila jako sretna, pa evo kad gledam vas mlade koji ste došli praviti ovu emisiju, učila sam vaše roditelje i vrlo sam ponosna što su sad njihova djeca gosti u mome domu. A to učiteljovanje u to vrijeme je bilo poprilično složeno iz razloga što nije bilo baš prometne povezanosti kao danas. Naime, u to vrijeme smo radile ja i kolegica Ivanka Kokić, inače Šoltanka, a ja Splićanka koja je došla tamo u Novigrad i sve mi je bilo novo. Od načina govora, od temperamenta, sve se je razlikovalo od mog rodnog Splita. Zapravo mogu reći da sam te prve dane svog učiteljovanja izlazila iz razreda vani da bi se smijala, da djeca ne bi vidjela kako se ja smijem, jer mi je bilo 1000 smiješnih situacija. Jer je novigradski govor specifičan, dakle sasvim je drugačiji, dok za razliku od njih djeca iz Pridrage, zapravo iz tog dijela koji je gravitirao prema školi, je imala sasvim drugačiji naglasak, što bi mi u Splitu rekli vlaški, ali su fantastično razlikovali č i ć. Eto, došavši u Novigrad, od te djece sam naučila pravilno izgovarati č i ć. Imam još nekih prednosti u odnosu na danas. Roditelji su bili jako suradljivi, uvažavali su učitelja i poštivali su učitelja, što je danas sasvim drugačije. Novigrad ostaje zauvijek u mom srcu i kad se god spomene, meni nešto zatitra, zaigra mi srce. Kad dolazim u Novigrad pa pogled dolje, mi je nešto posebno. Sad imam i fotografije tog Novigrada u snijegu. Kad sam išla autobusom, onda je to išlo preko Podgradine, bijela cesta i što sam doživjela, sjedila sam u nekoj suknji bijeloj, čovjek je došao sa onom makinom za poljevanje loze u kojoj je bila modra galica, sva je iscurila po mojoj bijeloj suknji. Ja kad sam se pobunila, on kaže meni što si sjela tu i tako. Ali je u svakom slučaju bilo zanimljivo se sjetiti vozača Špire koji je bio izuzetno smiješan, vozača Slavka. Uglavnom, sav taj rad je bio jedna, rekla bih, avantura, nešto što me obogatilo, što ću cijeli život nositi u sebi s ljubavlju. Evo, nalazimo se u našem školskom holu. Prostor je to gdje se obilježavaju sve naše
veće svečanosti tipa Dan škole, božićna priredba i ostalo. Ujedno ovaj prostor će biti i prostor gdje ćemo obilježiti županijske dane kao i dan otvorenih vrata škole sa jednim prigodnim koncertom koji će se zvati Tamo gdje sam rođen. Biće to koncert u spomen na Tomislava Ivčića koji je također podrijetlom iz Novigrada. Svakom isto svoju feštu ima, svakom isto ima svoj dan, a fešta je draga na svima, jer tu se piva po cijeli dan. A mi... Je jedan profesor Vujadin se zva Čolović, a bija isto strog, ali je bija, kako bi rekao, ali kad bi onda jednu šibu više ti ni na pamet palo da ti šibu da. On je bio i jak čovjek 100 kili, 120 kili, kad on bi opalio svojom snagom što kod more jače. Ti ostane, dobio sam jedan put od njega više, nikada. I ko je dobio jedan put, nije mu na pamet padalo. Poslije izlaska iz vojske, 72. godine, tako, prilike sam tu bio 2 godine bez posla i 74. sam zaposlio u školi, bilo je radno mjesto otvoreno tajnika i računovođe. To je bilo u jednom, sve zajedno je bilo. Škola je bila onda u staroj zgradi poviš muzeja, tajništvo je bilo u ovoj zgradi odmarališta u Tvorpama tu gdje je sada ovaj restoran Queen. I 75. je napravljena škola nova. Tako smo se priselili tamo svi, bilo nas je prilike 20-ak, 22, 3 radnika. Bio je direktor prije iza Borzića Ante, Špiro Prostran, pa kad je došao rat, došao je Joso, on je bio pedagog i tako. Sad više ne znam ja tamo ko. Ja sam osoba koja nikad nije dosadna. Mene sve zanima, u tome je najveći problem i dan mi je kratak. Meni, 24 sata ne igraju ulogu. I ja se bavim raznim aktivnostima. Ne znam, ja u svemu što radim uživam. Bio to običan kruh koji mjesim, sve što radim s ljubavlju. I ja sam učiteljica Miroslava Mandić. Učiteljica sam razredne nastave u osnovnoj školi Novigrad. Predajem uglavnom učenicima od 1. do 4. razreda. Počela sam u školi Novigrad raditi 1995. godine kad je završio rat. Sjećam se tada da smo mi učitelji i djeca došli iza majstora koji su obnavljali ovu školu, čistili smo i ušli smo u tu školu puni nade, elana, veselja da počnemo raditi ovaj divan posao koji radim i dan danas. Evo, sve su ove godine prošle, a ja sam s mojim učenicima odjedanput doživjela, evo, vrijeme mirovine, a da ne znam ni sama kako je ovo vrijeme proletilo. Po mom dolasku u Novigrad sam u školi osnovala mandolinski orkestar i on je djelovao nekih 10-ak, možda i nešto više godina, koji je u to vrijeme predstavljao općinu Novigrad, naše mjesto, našu školu na brojnim susretima. Uglavnom putovali smo, gostovali smo, nijedna priredba u školi nije bila bez tog orkestra i tu su djeca rado svirala i na najbolji mogući način prezentirala sam Novigrad. Znači, ja sam u Zadru živjela kao podstanar i u jednom trenutku života bilo mi je malo financijski teško izaći na kraj i onda sam prihvatila život u Novigradu, misleći da ću se u Novigradu zadržati nekih 1-2 dana. Ali toliko mi je to mjesto sjelo u dušu da vam ne mogu reći. U stvari, ko dođe u ovo mjesto se zaljubi u njega.
Ja jednostavno, da mi je netko rekao da ću ja danas imati problem da odem do Zadra, ne problem, imam svoj automobil, nego da mi se neće dati iz ovog mjesta negdje izaći. Meni je toliko lijepo ovdje. Ovdje sam našla mir, ovdje sam našla sve što mi treba. Dakle da, i preselila sam se kao podstanar i usput sam napravila ovaj moj skromni dom koji još treba doraditi i urediti. Škola danas broji 25 učenika. To su razredna odjeljenja u razrednoj nastavi i u predmetnoj nastavi. Imamo nešto kombiniranih razrednih odjeljenja. Radimo u matičnoj školi i u područnoj školi našoj Paljuv. Škola se jako trudi doprinijeti tome da povećamo broj učenika. Naravno, i naš ulazak u cjelodnevnu školu je bio jedan od tih detalja koji će doprinijeti stvaranju boljih uvjeta u našoj školi, u mjestu Novigradu, u općini i u široj zajednici, kako bi i mladi ljudi koji imaju potrebu za određenim stvarima tipa vrtića, tipa škole, pa duži boravak djece u škole, da im se osigura kako bi oni mogli raditi u većim sredinama, a da bi im djeca bila zbrinuta. Biti učitelj, bi rekla, nije samo posao, to je poziv. Ima nas učitelja ovakvih i onakvih, ali prvenstveno je važno da voliš djecu, da tu djecu dobiješ, da su sigurni da ih voliš, onda od njih možeš tražiti, možeš se na njih ljutiti ako nisu dobri ili ne znam šta. Možeš se radovati, možeš ih zagrliti, možeš kazniti ako je potrebno, ali bit učiteljskog posla je zapravo ljubav prema djeci. To je Marija Buterin, Ivka Sinovčić, Mileva Bakić, Marija Kokić, Ranka Vlatković, Joso Radošević, Ante Sinovčić, ovdje je Branko Anzulović, ovdje je iza Šime Bacur. Bilo mi jako lijepo.